konferencije za sve vaše pitanje. Što ste dogovorili s ministrom, mađarskim ministrom Pietrom, kako će izgledati ova situacija sada sa prijevozom JANAF-om i nastavljenom? Razgovarali smo o sigurnosti opskrbe energentima u kontekstu ruske invazije na Ukrajinu. Mađarskom ministru sam rekao kako postojeći kapaciteti JANAF-a od 11,4 milijuna tona mogu potpuno zadovoljiti mađarske potrebe. Prema tome, Hrvatska je tu kako bi osigurala opskrbu naftom i Mađarskom, ali i drugim zemljama Europske unije. U kontekstu RePowerEU plana predviđaju se i brojne investicije u energetsku infrastrukturu koje planiramo iskoristiti. Tu prvenstveno mislim na udvostručenje kapaciteta LNG-a, jačanje također postojeće mreže plinovoda Plinacra i jačanje kapaciteta JANAF-a kako bi se pozicionirali kao važan faktor na energetskoj karti Europe. Prema tome, Hrvatska je spremna biti partner Mađarskoj kad se radi o opskrbi energentima, ali i drugim europskim zemljama. Hrvatska će, kao što sam rekao, s obzirom na postojeće kapacitete JANAF-a koji se ne koriste ni približno u punom kapacitetu, ove godine se je prema Mađarskoj otišlo nešto više od 500.000 tona nafte, a može ići 11,4 milijuna tona, prema tome značajni su benefiti kada se govori o samoj sigurnosti opskrbe i Mađarske i drugih zemalja, a naravno sve se to reflektira i sve će se to reflektirati na povećane prihode naših poduzeća. Međutim, jačamo na takav način našu poziciju kada govorimo o energetici u ovom dijelu Europe. Hoćete mi da još jednom skrenem pozornost na to kako je vlada već intervenirala jednim velikim paketom mjera od skoro 5 milijardi kuna koje su išli kako bi se spriječili inflatorni udari kada se govori o energentima i struji i plinu i gorivu i što se tiče smanjenja PDV-a na određene i što se tiče prehrambene artikle i što se tiče plina. Ono što će Vlada Republike Hrvatske raditi, a što radi do sada, je voditi brigu o našim sugrađanima, kontinuirano pratimo situaciju i ako procijenimo da za tim ima potrebe, bit ćemo uz naše sugrađane kao što smo to bili i svaki put do sada.